Hvala Mateja. Dobar dan vam još jednom svima. Teme su, kako je najavljeno, političke aktualnosti u Republici Hrvatskoj, s tim da možemo odmah krenuti od ove najaktualnije, a to je prosvjed koji je upravo održan u realizaciji Hrvatskog novinarskog društva ovdje na Markovom trgu, gdje možda će se neki iznenaditi s obzirom da uglavnom sa vodećim ljudima HND-a se politički, svjetonazorski i po mnogim drugim linijama kao Domovinski pokret ne slažemo, ali u ovom slučaju apsolutna podrška i HND-u i novinarima iz razloga teme prosvjeda i podršku na temu prosvjeda koja za cilj ima jedino, dakle, iskomunicirati da ovo što radi Andrej Plenković i njegova vlada, gdje pokušava zapravo pod krinkom zaustavljanja curenja informacija iz istraga sprječava i pokušava blokirati da sve one neugodne informacije i sve one neugodne afere koje su u prošlosti, a i danas izlaze o njemu i njegovim ministrima, članovima vlade, stranke i tako dalje, želi to preklopiti, poklopiti, zatvoriti jednostavno kako bi ovom prigodom zaplašio novinare, i to je nešto što dozvoliti ne smijemo. I stoga puna podrška svim novinarima, jednako tako HND-u na ovome tragu. Tema danas koja nas se dotiče, koja je aktualna u Saboru, to je imenovanje glavnog državnog odvjetnika gospodina Turudića, gdje je stav Domovinskog pokreta sljedeći, da je njegov odabir i sve ovo što se čulo posljednjih dana u medijima dovelo do podjele društva, i to na način da on ide izravno kao prijedlog Andreja Plenkovića i vladajuće većine, bez da su zato osigurali širu podršku, potporu ostalih stranaka, i to nas dovodi do jasnog stava gdje moramo reagirati i ukazati na to da Andrej Plenković to radi svjesno kako bi primjerice izdvojio sebe od odgovornosti po pitanjima različitih afera. Kao primjer navodim aferu Geodezija, gdje nas je Andrej Plenković jako pokušavao sve uvjeriti kako je riječ o EU sredstvima, a ne nacionalnim sredstvima. A zašto? Zato što u pozadini te izjave, a on nije naivan kad to zaziva, da su to sredstva nacionalna, ne EU-a, jer ukoliko su nacionalna sredstva, onda postupa DORH, a vidjeli smo u aferi Softver kako DORH ne postupa kad su u pitanju zaštita nacionalnih sredstava. Međutim, ukoliko je riječ o sredstvima Europske unije, onda jasno ko dan da ima posla sa europskim javnim odvjetnikom, odnosno tužiteljem, i da se onda počne letiti perje. Odjednom se Plenkovićev osmijeh pretvara u grč i vrlo često osmijeh njegovih ministara u suze. I to je razlog zašto je Andrej Plenković s jedne strane inicirao Lex AP da zaustavi vas novinare, a s druge strane zašto žuri bez potrebe uoči izbora sa imenovanjem glavnog državnog odvjetnika kako bi imao svog čovjeka i svoj DORH i dalje pod kontrolom. Apsolutno na to Domovinski pokret pristati ne može, i kad tome dodate još jednu činjenicu, a trebamo je dodati, danas se zapitati koji će to danas ljudi glasati i podržati Turudića danas sutra, danas kroz raspravu, a kad bude glasanje, i izabrati ga za glavnog državnog odvjetnika. Koliko njih su u predmetima obrade državnog odvjetništva, svih razina, od ODO-a, ŽDO-a do glavnog državnog odvjetništva i USKOK-a. I na kraju imamo, nažalost, i kolege među nama u Saboru, kako je istaknula nekadašnja predsjednica HDZ-a i predsjednica Hrvatske vlade, gospođa Jadranka Kosor, kako će ti ljudi glasati. Nisu li oni u sukobu interesa? Kako će glasati jedan Slobodan Milošević, koji je uskočki optuženik? Boris Milošević. Pardon, Boris Milošević, što sam rekao, Slobodan?
Boris Milošević. Znači, sve klika naslonjena na Andreja Plenkovića. I teatar apsurda doveden do onih krajnjih granica kada zapravo sve gubi smisao i na neki način povjerenje, vjeru i nadu hrvatskih građana da može biti bolje. Ali bolje biti može, bolje biti mora, i kad već ne ide kroz institucije promjena ovih stvari, moram reći da će vrlo brzo hrvatski građani dobiti šansu promijeniti te stvari na izborima, i zato i pozivam da budu mudri i ne zaborave da stvari još jedino oni mogu promijeniti u ovoj državi. Što se tiče samog Domovinskog pokreta, kad dobijemo povjerenje hrvatskih građana da mijenjamo stvari u ovoj državi, izbor glavnog državnog odvjetnika će raditi dvotrećinska većina u Hrvatskom saboru, kako bi se tom čovjeku osigurala neovisnost, puna podrška, kako bi bio u poziciji ne odgovarati nikome ponaosob, nikome po stranačkim linijama, nego jednostavno hrvatskom društvu u cijelosti. Druga stavka koje se dotičemo ovih dana su plaće i inflacija. U najkraćim crtama, sve ovo što radi aktualna vlada u predizborne svrhe, pokušavajući potkupljivati javnost i hrvatske birače, se može podvesti pod jedan naslov. Kardinalna pogreška u tajmingu i prigodom uvođenja eura u Hrvatsku. Andrej Plenković i guverner Vujčić su obećavali jeftiniji novac i situaciju u kojoj neće doći do inflacije. Dobili smo sve obrnuto od toga. I sada se jednostavno nalaze u utrci sa rekordnom inflacijom koju ne mogu sustići. Da bi izbjegli nerede na ulicama, doslovno nerede na ulicama, bili su prisiljeni podići minimalce. Jer su ti ljudi doista bili gladni. Kako su digli minimalce, sada se jasno napravili su disbalans u sustavu, sada se javljaju svi ostali. Javljaju se nastavnici, profesori, javljaju se liječnici, medicinske sestre, javljaju se suci. I ljudi se s pravom javljaju jer je došlo do disbalansa i ljudi žele sa svojim plaćama i sa svojim radom biti u mogućnosti pratiti troškove života, troškove cijena u trgovinama. Oni to, nažalost, zbog ovih kardinalnih grešaka neće biti u stanju pratiti, jer Andrej Plenković jednostavno ne može dovoljno kvalitetno odgovoriti i ispraviti propuste koje je napravio. I zato ovi postoci koje on nudi nikad neće nadoknaditi gubitke koje nam je izazvao, i kad pogledate jednostavno, svi ćete doći do jednog jednostavnog zaključka. Euro više nije euro. Euro ne vrijedi više koliko je vrijedio prije godinu, dvije i tri. Cijena stana u Zagrebu, Splitu više nije kakva je bila prije dvije godine i tri godine. Ona je puno, puno veća i nema postotka kojeg Andrej Plenković može isplatiti da bi to nadoknadio. Napravio je kardinalnu grešku i red je da za nju plati. Treća stvar, vidim jučer da su dubrovački župan Dobroslavić u Briselu, da su uvažili, preuzeli retoriku Domovinskog pokreta i u Briselu šalju za potrebe domaće javnosti poruke kako oni štite baštinu Dubrovnika i ne daju srpskom svetu da svojata Boškovića, Vrančića i tako dalje, Marulića i ostale dubrovačke velikane. Međutim, kako oni to rade, najbolje je pokazao Stipe Mlinarić ovdje, kad je pokazao knjigu Krajina kojeg upravo ti ljudi financiraju. Tako da ih ja pozivam i molim, drago mi je da su se priključili ovoj inicijativi, međutim, stvar sa srpskim svetom i pretenzijama koje Republika Srbija ima prema Hrvatskoj se rješava na drugi način. Rješava se tako da se blokira put Republici Srbiji u EU, rješava se tako da se ne plačka i ne moli, a sigurno kako se ne rješava, to je primjer kako to pokazuje i demonstrira uporno Andrej Plenković, da se daje puna potpora Republici Srbiji na ulasku, na njenom putu ulasku u Europsku uniju, dok paralelno svojata Dubrovnik i ima različite pretenzije prema Hrvatskoj.
Međutim, da bi to mogao, Andrej Plenković bi morao biti državnik u službi hrvatskog naroda i hrvatske države, a ne briselski činovnik. Četvrta tema, vojni rok. Moram iskazati tendenciju, sada već dvogodišnju namjeru i uporan rad Domovinskog pokreta na temi uvođenja vojnog roka, koju su mnogobrojni članovi Domovinskog pokreta u te protekle dvije godine komunicirali. I drago mi je da sada imamo prigodu vidjeti predsjednika vlade, gospodina Andreja Plenkovića, da je odjednom prihvatio taj prijedlog i sad odjednom i on, nakon što se ismijavao do prije dva tjedna na tu temu i odbijao prijedlog Domovinskog pokreta, pričao o nekakvim tečajevima i ne znam čemu sve ne, sad odjednom je odlučio prihvatiti to. Zašto je odlučio prihvatiti to? Pa zato što je vidio da 76% javnosti daje podršku toj temi i to je jedino što njega zanima. Nama svima ostalima je pokazati da ti motivi nisu dovoljno dobri i da on ne razumije suštinu našeg prijedloga, ali opet nam je drago da ga je prihvatio. I neka je otuđio prijedlog od Domovinskog pokreta. Od njega i njegove klike smo naučili da otuđuju stvari, ali zbog općeg dobra neka je to i napravio. Međutim, smisao uvođenja vojnog roka nije puka izobrazba vojnim vještinama, znanjima i sposobnostima. Smisao služenja vojnog roka je vraćanje sustava vrijednosti gdje vojska i svaki hrvatski građanin ima svoje dostojanstvo, gdje je svima u državi jasno što znači imati državu i što znači biti vojna sila, što znači imati fizički spremne žene i muškarce, sposobne i autonomne i slobodne obraniti sebe, svoje obitelji i svoju državu. I na kraju smisla uvođenja vojnog roka je razvijati domovinski duh. I to je ono što bi Andrej Plenković trebao shvatiti, ali, nažalost, pitanje može li on to. Otprilike na ovu temu bi toliko, moram reći da sa sutrašnjim danom ističe zahtjev kojeg smo predali Andreju Plenkoviću i njegovoj vladi iz aspekta zaštite kulturne baštine Dubrovnika, gdje tražim od njega da pozove na razgovor veleposlanika Republike Srbije, odnosno veleposlanicu, i ako treba i prekine diplomatske odnose ukoliko se odmah s tom praksom ne prekine. Međutim, kako znamo da on to neće napraviti, mogu samo najaviti dalje djelovanje Domovinskog pokreta i svih naših članova na tu temu.